Jedan sastanak, puno obećanja. Ukratko je opis ishoda sastanka u Hrvatskom Leskovcu. Zagrebački gradonačelnik Milan Bandić mjesec dana nakon prvog susreta susreo se s predsjednikom mjesnog odbora Hrvatski Leskovac Zdenkom Kornetom. Glavne točke radnog sastanka bile su vodoopskrba, odvodnja i plinofikacija, izgradnja škole i uređenje nogometnog igrališta. Detalje o planovima za odvodnju iznio je Željko Fiolić, predsjednik vijeća gradske četvrti Novi Zagreb Zapad. One ulice koje neće biti u toj prvoj fazi mreže odvodnje, one su već sada u fazi projektiranja, mi točno znamo koje su to ulice. Da li će to projektirati, odnosno da li je to u projekciji vijeća gradske četvrti u planu malih komunalnih akcija ili vodi odvodnje, dakle sad na pamet ne znam po tim ulicama. Uglavnom, zaokružena je cjelina, dakle niti jedna ulica sada u Hrvatskom Leskovcu nije, bar da nije u fazi projektiranja. Izgradnja mreže odvodnje dug je 13.200 metara predviđa se za početak 2016. godine, što će pratiti i plinofikacija, a time će se omogućiti infrastruktura za izgradnju škole. Planira se da će Leskovac prve školarce dobiti na jesen 2017. godine. Uređenje nogometnog igrališta pričekat će rješavanje imovinsko-pravnih odnosa, jer dio zemljišta još uvijek je u privatnom vlasništvu. Jedno je jasno, počeli su konstruktivni pregovori, postavljeni su prvi konkretni rokovi, stoga mještani Hrvatskog Leskovca mogu očekivati da će se njihovo naselje napokon integrirati u županiju 21. stoljeća. Vjerujem u dalje pozitivne te nekakve pomake, da ćemo konačno i mi se osjećati kao ravnopravno naselje cijelog grada Zagreba koji drugi mještani, da nismo odvojeni kao do sad.